Prošle godine uoči i na sam blagdan Svetog Vinka, policija je na cestama Brodsko-posavske županije zbog vožnje u pijanom stanju kaznila 16 nesavjesnih vozača, a 8 njih odmah je ostalo bez vozačke dozvole. Rekorder je tada bila 31-godišnja vozačica koja je napuhala 2,5 promila alkohola. Zbog takvih, prometni će plavci za predstojeći vikend u znaku proslave Vinkova ponovno pojačano kontrolirati promet. Policijski službenici policijske uprave Brodsko-posavske će za vikend i početkom sljedećeg tjedna s naglaskom na 22. siječnja, to jest u srijedu kada se obilježava blagoslov vinograda i blagdan Svetog Vinka, pojačano nadzirati promet. Za vikend će raditi na takav način da će organizirano u koordiniranoj akciji sa policijskom upravom Osječko-baranjskom provoditi nadzor prometa i, kao što sam rekao, početkom sljedećeg tjedna. Do vinograda i iz njega brojni će ovih dana voziti osobnim automobilima, ali i popiti koju čašicu više. Pa ćemo evo ovim putem apelirati na građane da ukoliko budu konzumirali alkohol, ne sjedaju za upravljače svojih vozila, što zbog visokih novčanih kazni, što zbog sankcija, ali i zbog same svoje sigurnosti drugih sudionika u prometu. Stoga će policija posebno nadzirati brzinu i vožnju pod utjecajem alkohola. Upozoravaju, što više promila, to kazne veće i rigoroznije, od 1000 do čak 15.000 kuna. Svakako preporučujemo da se koriste alternativni načini putovanja ukoliko se konzumira alkohol, pa čak i od 0,5, jer problem naravno nastaje ukoliko dođe do prometne nesreće. Jer tada i dozvoljeni promili postaju kažnjivi. Očekujte policiju na svim cestama koje vode prema vinogradarskim destinacijama. To će svakako biti one točke na kojima smo imali veliki broj prometnih nesreća, pa evo, nažalost, i sa smrtno stradalim osobama u nekim dijelovima Brodsko-posavske županije, tako da, evo, svakako će se uzimati ti dijelovi cesta koji se smatraju našim kritičnim točkama. Stoga još jednom apel iz policije, već od sutra vozite li prema vinogradima, pazite koliko i što pijete i kako vozite.